Ovo je bio panel građana drugačiji od svih prijašnjih. Europa. Jer građani iz svih 27 država članica Europske unije po prvi put ikad su dobili priliku raspravljati i davati preporuke o novom europskom proračunu, temi o kojoj većina ne zna gotovo ništa. O europskom proračunu sam čula, znači laički europski proračun, europski fondovi, znači jedino kaj sam čula su o energetskoj obnovi. Bio sam sretan što mogu sresti ljude iz cijele Europe i s njima raspravljati. Ovo mi je vrlo zanimljivo iskustvo, nikada to nisam radio. Već sam nešto znala kako funkcionira, da je 7-godišnji proračun, ali sada sam naučila još puno više i mislim da bi ljudi morali znati više o ovoj temi. Višegodišnji financijski okvir, kako se službeno naziva europski proračun, planira se 3 godine unaprijed. To je razlog zbog kojeg se o novom već sada raspravlja. No o svim prijašnjim proračunima građani nisu imali pravo glasa. Većinu vremena u prošlosti bio je to elitni tip Europske unije. Pristup je bio, kako se to u politologiji naziva, iz legitimiteta, što znači da kada radite stvari koje manje više funkcioniraju, u redu je čak i ako u nekim slučajevima uštedite na sudjelovanju u demokraciji. To si više ne možemo priuštiti. Nakon što je od 2021. do 2022. u konferenciji o budućnosti Europe sudjelovalo više od 5 milijuna građana putem digitalnih platformi, njihovo mišljenje postalo je važno i europskim institucijama. Mislim da je to vrlo zdrav proces i, kao što sam rekao, ono što više ne možemo raditi u Europskoj uniji je donositi odluke iza vrata. Kako nešto radite je jednako važno kao i ono što radite. Stanovnici Europske unije sada mogu sudjelovati u javnim raspravama ili dati svoje mišljenja o bilo kojoj temi putem platforme za angažman građana. Dio njih, po 150 slučajno odabranih iz svih 27 država članica, dobije priliku doći u Brisel i o temama raspravljati uživo. Dosad je održano 5 europskih panela građana, posljednji 6 je o europskom proračunu najkompleksniji. Zato što dok su se na ostalim panelima građani fokusirali na jednu određenu politiku, ovaj obuhvaća sve EU aktivnosti, jer se kroz proračun dotiču sva moguća područja, tako da je ovaj panel bio iznimno izazovan. Građani koji su dobili poziv, poštom ili osobno, odazvali se i na kraju bili izabrani, različitog su socioekonomskog statusa, dobi, stupnja obrazovanja, političkih uvjerenja i iz nejednako razvijenih država. I oni najmlađi, 16-godišnjaci, pa sve do najstarijeg 81-godišnjaka, složni su u jednom. Njihov glas se mora čuti. Istina je da nismo profesionalci i možda naše preporuke nisu najbolje, ali mislim da bi nas trebali poslušati i svoje odluke bazirati na onome što kažemo. Očito je ovo bio proces učenja kroz djelovanje. Znači, naš zadatak je tu da damo prijedloge, znači prijedloge, ciljevi, koji su naši ciljevi, kamo bi se moglo uložiti europski novac, prijedlogi koji su kriteriji za ulaganje europskog novca. Ovdje ih se nije tražilo da raspravljaju o prihodovnoj strani proračuna, niti ih se tražilo da identificiraju proračunske kompromise. Na neki način su ponudili meni na kojem je mnogo toga. Slikovito, ovdje na kraju dana nema konobara koji će donijeti račun nakon što ste pojeli svoj obrok. Na europskom panelu građana iz Hrvatske tek 2 građanke, Valentina i Petra. Pratilo ga i 50-ak promatrača, novinara, predstavnika civilnog društva i influencera. Hrvatski digitalni nomad Tomislav Pancirev bio je jedan od njih. Ovo ali mi je bilo impresivno vidjeti različitosti svih mišljenja. Ovdje sam vidio što znači kada netko ima dijametralno suprotno mišljenje od tebe i kako sva ta različita mišljenja i ljude iz različitih okolina, različitih mogućnosti i različitih želja zapravo ujediniti u temi bitnoj kao što je europski dugoročni budžet. Rasprava s različitim zemljama ide jako dobro. Ljudi se međusobno trude razumjeti i to im je lakše nego onima koji su na višim razinama. U 3 vikenda kroz 3 mjeseca svi, građani, panelisti i promatrači naučili su štošta o proračunu, europskim institucijama
Kamo se ulažu novci, koliki je europski proračun, od kud se financira europski proračun. I ovdje sam se zapravo upoznao i sa veličinom budžeta. Pričamo o 2 trilijuna eura. I to su područja koja su svima nama bitna. Područja poput toga kako ćemo se digitalno obrazovati, područja poput zdravstvene skrbi, znači infrastrukture, sve neke stvari koje mogu direktno utjecati na naš svakodnevni život se donose u ovakvom budžetu. U Italiji uglavnom mislimo kako Europska komisija ima svu moć, a ne Europski parlament. Događa se da na europskim izborima izaberemo ljude, a da ne znamo kakvu oni imaju moć. Nitko ne zna ni da sastanak lidera svih država ima institucionalnu snagu. Ja sam mislila da se tek tako sastaju. Na kraju građani su iznjedrili 22 preporuke za novi proračun Europske unije. Rezultat je izvrstan. Kako bi EU u razdoblju od 2028. do 2034. bila po njihovoj mjeri. Želim da je Europa više od ljudi, a ne od novca i oružja, tako da ljudi mogu reći više, a da ljudi iz industrije oružjem zašute. Mirna, uključiva za migrante i manjine, nadam se da će biti vrlo lijepa. Koliko će preporuka građana u konačnici biti dio novog europskog proračuna sada ovisi o institucijama. Europskoj komisiji koja će svoj prijedlog proračuna predstaviti u srpnju ove godine, te Europskom parlamentu i vijeću koji će ga konačno izglasati. Misliš li da ćete nešto promijeniti? Da će se vaš glas čuti? Nadam se da će nas poslušati. Pa ja se iskreno nadam. Jer to je i naš novac, znači novac poreznih obveznika koji se sve skupa u jednoj kasi ujedini i onda se raspoređuje kako smo svi skupa odlučili. U međuvremenu građani EU-a trebali bi i dalje koristiti platforme putem kojih mogu reći što misle o europskim temama, ali ako ga dobiju, prihvatiti poziv za dolazak u Brisel. Ovo je znači u biti jedno neprocjenjivo iskustvo. Mislim da dovoljno ljudi ne koriste takve alate, tako da bi svakako pozvao sve da se uključe na Citizens Engagement platformu i da za ovakve stvari poput budžeta i neke druge stvari koje dolaze mogu dati svoje mišljenje. Osiguravanje sudjelovanja je ključ. Studio Europa.